Najveće priznanje u đačkom životu, diploma Luča, danas je dodijeljena najboljim učenicima završnog razreda osnovne škole Olga Golović. Posebnim riječima zahvalnosti i podrške dobitnicima se obratila direktorica Olja Vukotić, konstatujući da su ovogodišnje Lučonoše posebno doprinijele afirmaciji škole Olga Golović. Vi ste u svom devetogodišnjem školovanju pokazali da ste izuzetno vrijedni i željni sticanja novih znanja. A vaši posvećeni nastavnici su vam izlazili u susret i pomogli vam da dođete do ovih značajnih rezultata. Svaki vaš uspjeh na konkursima bio je i naš uspjeh i činio nas ponosnim i zahvalnim što imamo priliku da vas baš mi vodimo kroz svijet matematike, jezika, umjetnosti itd. Vi ste u ovoj školi pokazali da ste sjajni đaci i dobri ljudi i ja vam želim da vas na vašem životnom putu prati sreća i dobro zdravlje, a uspjeh će sigurno biti tu. Fondacija Marija Kotri, najboljeg među najboljima, nagradila je plaketom i laptop računarom. Laskava titula ove godine pripala je učenici Lari Spasojević. Fondacija Marija Kotri već tradicionalno četvrta godina za redom dodjeljuje nagradu za najboljeg među najboljima đaku osnovne škole Olga Golović. Ove godine nagradu će dobiti Lara Spasojević. Lara se ističe kao jedan sjajan talenat u likovnoj umjetnosti, jedan sjajan talenat u pisanju. Ona je već jednu nagradu dobila od strane Fondacije Marija Kotri na literarnom konkursu prije dvije godine za najbolji sastav. Tako da mislim da će nagrada otići u prave ruke. Nagradu nisam očekivala, nisam imala prevelika očekivanja, zaista me iznenadilo, prijatno iznenađenje. Lučonoše su jednoglasni u ocjeni da će dodijeljena diploma biti vjetar u leđa za dalje školovanje, te da iza nje stoji marljiv rad, trud i nesebično zalaganje. Naravno, moramo znati da uspjeh nije nešto što dolazi samo po sebi, već da iza njega stoji rad, trud i marljivost. I upravo se to iz ove diplome krije. Nadam se da ću ređati uspjehe i u srednjoj školi i na fakultetu, kao što sam to radio i osnovnoj, i da ću kristalisati svoj put ka svom daljem profesionalnom razvoju. Za mene ova diploma predstavlja neko novo iskustvo i posticaj da učim još bolje u narednom periodu školovanja. Također, mnogo mi znači, ovo je sve predivno iskustvo i eto. Ova diploma za mene znači kao jedna motivacija za dalji nastavak i za dalji uspjeh u mom životu na polju posla i nadam se da ću nastaviti ovako dobro kao što sam učila u osnovnoj školi. Osim motivacije, meni ovo je priznanje naravno za moj dugogodišnji rad i učenje. 20 najboljih polumaturanata generacije 2011-2012 ispisali su posebnu stranicu istorije Olge Golović. Rad i talenat ovih učenika, koji su rezultirali odličnim uspjehom u svim razredima osnovne škole, danas su i na adekvatan način krunisani, a najboljima ujedno i data motivacija i zadatak da u daljem školovanju opravdaju titulu Lučonoše.